Lijep pozdrav svima, Ivan je danas opet s vama, ali nešto u drugčijem formatu, jer nećemo danas imati klasičan tip dana, već ćemo vam nešto više reći o samom pro tipsteru i kako se snaći na našim stranicama. Naime, imali smo u posljednje vrijeme dosta upita o tome što je to točno to pro tipster, kako se što bolje snaći na stranici, pa smo odlučili snimiti jedan video, a kako bismo vam svima olakšali posao. Pro tipster je jedna platforma koja okuplja tipstere iz čitavog svijeta i svima skupa olakšava klađenje na sportske događaje. Na našim stranicama pokrivamo 5 sportova: nogomet, hokej, tenis, bejsbol i američki nogomet, a stranica je dostupna na čak 12 svjetskih jezika, između ostalog i na hrvatskom. Glavna stvar za koju je najviše ljudi koji posjećuju naš sajt zainteresirano su tipovi. A tipove možete im pristupiti klikom na link tipovi, gdje imate zatim meni gdje birate tipove iz kojeg sporta god želite. Evo, ja ću za primjer danas uzeti tenis. Te sa desne strane možete odabrati koji točno turnir želite, recimo trenutno je u tijeku US Open, znači odabiremo ATP, Grand Slam, US Open, gdje onda možete izabrati točno meč koji želite, odnosno možete vidjeti sve dostupne mečeve i prognoze za taj dan. Sa lijeve strane svakog tipa vidjet ćete jedan broj, a broj se odnosi na ocjenu koju algoritam daje svakom pojedinom tipu. Naime, na ProTipsteru osmislili smo algoritam koji ovisno o vašem prošlom učinku, odnosno prošlom učinku svakog tipstera, daje ocjenu, znači vjerojatnost, koliko je vjerojatno da će pojedini tip biti dobitan. Vi također možete postati tipsteri, tako da dodajete naravno tipove. Što možete napraviti, znači pod dodaj tip kliknete i praktički vam je princip isti kao i do sada. Odaberete sport, ligu, evo ja ću uzeti belgijsku ligu, Roselare Wilvrik, odaberete jedinicu, koliko je vaš nivo pouzdanja, 20, i kreiraj tip. Kreacijom tog tipa i vaš se tip pojavljuje među tipovima, no za početak bi on, ako vam je to prvi tip, imao ocjenu 0, a s vašim, kako budete, ovisno o vašoj uspješnosti, tako će i ocjene za vaš tip rasti. Bitna je stvar da možete objavljivati tipove tako da se registrirate na našoj stranici, a sama registracija je u potpunosti besplatna. Znači tu se može prijaviti. Registracija je potpuno besplatna, s time da ukoliko naš algoritam vas prepozna kao iznimno dobrog tipstera kojemu će tipovi biti ocijenjeni ocjenama iznad 7, u tom slučaju možete zaraditi pravi novac s nama. Znači, u tom slučaju vam ProTipster dodjeljuje novac za vaše tipove. Ako želite brže doći do pravog novca, to možete napraviti objavljivanjem kupona. Postojeće kupone možete vidjeti ako kliknete pod kuponi, a vi možete svoje kupone stvarati na način da ili dodate tip, sada ću vam pokazati kako se to točno radi, a tip dodajte na kupon. Uzet ću primjer Roselera i Wilvrika gdje sam odabrao jedinicu, kreiraj tip, kreiramo dakle tip kojeg možemo dodati na ovaj kupon. Kupon se pojavljuje u desnom gornjem kutu, a na njega možete dodati i tipove drugih tipstera. Znači, možete ići na tipove, nađemo, evo, recimo Kuznjecov Feliciano Lopez, kliknemo plus i taj je par dodan na naš kupon. Ukoliko želimo ovo odigrati, sačuvaj kupon i
kupon je sačuvan. Dnevno možete odigrati takvih 5 kupona, a svaki koji bude dobitan ući će u konkurenciju za naše dnevne nagrade. Sve to, još jednom ponavljam, je potpuno besplatno. Imamo i neke druge opcije poput premium pretplata, ali o njima ćemo nešto više kazati drugi put. Dakle, pridružite nam se potpuno besplatno, registrirajte se, a za sva pitanja slobodno nam se obratite i bit će nam drago vam pomoći. Lijep pozdrav od Ivana.